dragi ljudi, ovek po istem slede kulturi kastavskega kulturnega leta, kega ćemo odpred 1.7. Na Crekvine će nam biti čuda programi dramskeh, glazbeneh. Psihomodo pop svira ponovo u kastavu. Vaka stve će biti jedan ki se predstavlja da je Fran Amerikan. Farewell America, doma gre Fran Amerikan. Nisam Frane, ali vam dolazim s amerikanskim kanconama 7.7. Uz glazbene goste koje ste upravo i sami čuli i vidjeli, nastupit će u okviru glazbenog programa i brojni drugi sjajni glazbenici poput Kristine i Roberta Kolara. Tu nam je i sjajna diva zabavne hrvatske glazbe Zorica Konđa. Tu su i brojne najdugovječnije klape Sjevernog Jadrana uz posebnog gosta klapu Trogir iz Trogira, a imamo i domaće snage, to je glazbeno društvo Spinčići s Kastva. Imamo i festival gitari, na kojem će biti čuda koncerti i radionica gitari. S velikim veseljem najavljamo i naše partnerske programe, a i ove godine su to Jerry Rick's Blues Festival i punoljetno 18. izdanje festivala Čakevske šansone, Chanson Fest Kastav 2022. Stari grad će oživjeti čuda besplatnih programi Ritma dvorišta, u okviru kojeg ćete moći uživati u koncertima panka, džeza, roka i folklora. 15.7. Kastavsko kulturno leto Vakastre. Nastup folklornog ansambla Zora Sopatija. Pridite si! A dramski program? Dramski program na Kastavskom kulturnom ljetu je omiljen kao i svake godine, jer nudi puno smijeha i zabave. Ove godine također sa brojnim poznatim glumačkim imenima Hrvatske, ali i sa područja čitave bivše države, a i sa jakim snagama ovdje sa Kvarnera. A što je sa ulaznicama? Ulaznice morate kupiti va naše urede Kastavskog kulturnog leta online na moje karte.hr i na svim njihovim prodajnim mjestima. I požurite, draga publiko, jer neke su ulaznice već sada rasprodane. Pridite va Kastav na KKL, pridite na Kazabijanku! 21.8. Ja. Vidimo se na KKL-e!